Pozdrav svima, ja sam Petar, poznat kao Brki, dobrodošli u novi video. Prošli video je dobio nenormalno puno pozitivnih komentara, tako da odmah sam odlučio snimiti novi video pun vrijednosti i pun informacija koje vam nitko nigdje neće reći. Prije nego što krenem na stvari, evo samo ću vam pokazati koliko zapravo, koliko će zapravo ovaj video imati korisnih informacija i koliko će detaljan biti. Evo, tu možete vidjeti. Znači ljudi, Niste svjesni koje sam stvari pokrio u ovom videu za affiliate marketing. Kao što naslov videa kaže, kako zaraditi puno para uz affiliate marketing, garantirano, da, stvarno garantirano ako me poslušate i budete radili stvari koje vam kažem, jednostavno je nemoguće da ne zaradite pare sa affiliate marketingom. Evo, prije nego krenemo dalje, ovdje imate par animacija sa ovih nekih affiliate networka na kojima sam radio. Na ovom prvom možete vidjeti ukupnu zaradu od 52.000 dolara. Tu desno možete vidjeti isplate. Vidite koliko stranica isplata ima. 8 stranica. Ovo su vam isplate na svakih 7 dana. Tako da eto, vidite koliko je to zapravo para. Tu možete vidjeti još jedan affiliate network. Gdje je cifra blizu 10.000 dolara. Radio sam na još jako puno netvorka i iskreno da sam stavljao ovakve dokaze, pola stranice bi bilo samo sa dokazima, tako da eto, mislim da će vam ovo biti dosta, jer realno neko ko ne vjeruje meni, ne vjeruje ovom videu, već će sada reći da je fake, a kamoli da stavim još 20 screenshota, tek bi onda rekao da moljam, tako da eto, to sam htio za početak pokazati. To će vam ovaj video otkriti, znači ovaj video će vam otkriti kako možete zaraditi puno para s affiliate marketingom, što vam sve internet guru iskrivaju vezano za affiliate marketing, isplatili ste raditi affiliate marketing u ovoj godini i koje su po meni najbolje metode za uspješan i profitabilan affiliate marketing. Ljudi, pokrio sam apsolutno sve, znači niste svjesni koliko ovaj video ima informacija i garantiram da će vam ovo biti jedan od najboljih videa u životu, ako vas zanima internet marketing naravno informacije koje ćete naučiti u ovom videu sam mogao staviti u kurs i naplatiti par stotina ako ne i par tisuća eura tako da ljudi iskoristite ovo besplatno je i uh, izdvojite dragocjeno vrijeme za ovo jer će vam se isplatiti na brzinu tko sam ja uh, ovo sam podijelio u zadnjem videu ali evo proći ću još jednom za vas koji me ne znate uh, ja sam petar poznat kao brki to mi je nadimak cijeli život preko 13 godina sam u svijetu internet marketinga. Ovo je jedna od mojih starih isplata. Ovo je najstari dokaz koji imam prije 10 godina, ali puno duže od toga sam u internet marketingu i prije toga sam još primao uplate, ali nažalost nemam nikakve dokaze za to, tako da morat ćete mi vjerovati. Isprobao sam apsolutno sve što si možete zamisliti vezano za zaradu na internetu, znači... Svi ste sigurno prošli onu fazu how to make money online gdje istražujete, gledate šta radi, a šta ne. Ja sam to davnih dana prošao i sprobao apsolutno sve. Znači stvarno sve. Prvi ozbiljan biznis koji sam radio je bio affiliate marketing, baš to o čemu ću pričati u ovom videu kasnije sam se prebacio na dropshipping, pa sam napravio tranziciju na e-commerce, gradio sam prave brendove sa brandingom, packagingom, logistikom i ostalim. Prodao sam dva velika brenda, jedan u Hrvatskoj, jedan u Americi. Kreator sam najprodavanijeg i najbolje ocjenjenog marketinškog kursa za online prodaju dropshipping. Radio sam prije i radim trenutno kao konzultant za razne web shopove, startupove, digitalne proizvode, kripto projekte itd. Evo ovdje vam je screenshot jednog shopa ovo je jedan od slabih šopova, iskreno, bilo je puno jačih šopova, ali neko ko ne vjeruje, neće vjerovati ni ovome, tako da, da stavim šop koji je radio tri puta više para, tek mi onda ne bi vjerovao, tako da eto. Osnivač sam najveće i najpopularnije AI aplikacije za edukaciju djece, pokrenuo sam ju ove godine, na početku godine, trenutno broj preko 100.000 korisnika, i ako odete na moj Instagram, moći ćete vidjeti da me prate neki od najjačih marketera i biznismena na Balkanu. Tako da eto, to je još jedna potvrda. Zašto bi me trebali slušati, Iskreno ne morate me slušati, niko vas ne tjera. Ako mislite da pričam gluposti, ugasite video. Ja ovo radim zbog vas. Ovo je sve što ja znam o affiliate marketingu i informacije koje vam niko nigdje neće reći. Tako da stvarno mislim iskreno da će vam se ovaj video jako isplatiti i još jedan razlog da me poslušate. Ovo sam podijelio u zadnjem videu. Nedavno sam radio IQ test u Hrvatskoj mensi. Imam prosječan IQ 97. Znači nisam Einstein. Nemam IQ 200. Nisam ekstra posebno inteligentan. Tako da ako je brki sa IQ 97 mogu napraviti ove pare gore koje sam vam pokazao i sve ove stvari koje sam vam pokazao. Siguran sam da i vi možete. Tako da eto, to sam htio reći za uvod. I to je to ljudi za uvod. Idemo dalje. Idemo sad na zanimljivije stvari, samo da ja ovo malo povećam. Evo ovako, super. Što je affiliate marketing? Za vas koji ne znate, affiliate marketing je vrsta marketinga gdje je određena tvrtka, odnosno kompanija ili čovjek, plaća nekome proviziju za promoviranje proizvoda. Drugim riječima, to je biznis model gdje vi promovirate tuđe proizvode, bilo da su fizički ili digitalni, i svaki put kad na netko kupi to što vi promovirate, znači vi pro promovirate nečiji proizvod, vi dobijete određeni postotak. Ovisno o uvjetima poslovanja koje ta neka firma ima i koje je vama dala kao afilijetu. I neki afilijet programi daju čak i do 50% proviziju. Evo vam jedna kratka skica da vidite kako to izgleda, samo ću odzumirat. Evo to vam tako funkcionira, vi promovirate nešto na kakav god način znate, dotaknut ću se najboljih načina kasnije, netko kupi preko vašeg tog linka i to se sve prati i vi kao afilijet dobijete proviziju. Znači ako vi promovirate nešto što košta 100 dolara, i vaša provizija je 20%, to znači da na svaku kupnju vi dobijete 20 dolara. Većina firmi na internetu danas ima takozvani affiliate program, znači firma ima affiliate program, vi se možete aplicirati, do čega ću doći uskoro, i vi onda možete slobodno promovirati nečiji proizvod i zarađivati pare. To evo vam neki primjeri, na primjer web hosting, oni su jako popularni, svi imaju affiliate programe, digitalni proizvodi, domene, Amazon affiliate itd. Evo tu možemo vidjeti Hostinger To je jedna od najpoznatijih web hosting kompanija na svijetu. Znači vi tamo možete kupiti web hosting za svoju web stranicu, ono, da ju možete pohraniti. I kao što tu vidite, Hostinger ima afilijet program gdje daje minimalno 40% za svaki sale kojim dovedete. Za neke stvari daju čak i više od 40%. Evo tu sam vam napisao. Hostinger nudi proviziju od minimalno 40%. I tu sam vam sad dao primjer jednog paketa. Ovo je neki paket uh, od 12 mjeseci hostinga koji košta uh, sa svim ovim uh, porezima, naknadama i ostalim. I paket košta 150 dolara. Vi ako promovirate ovaj web hosting, vi kao afilijet, znači neko kupi taj web hosting preko vas, vi ostvarite afilijet proviziju od 59 dolara. Tako da stvarno lijepa provizija. E sad, Uh, imamo pitanje moramo li ispuniti neke posebne uvjete kako bi bio afilijet za neku kompaniju. U većini slučajeva ne morate ispuniti nikakve posebne uvjete, samo, samo se registrirate na afilijet program i to je to. I u rijetkim situacijama neki afilijet programi imaju aplikacijsku formu gdje traže malo iskusnije afilijete. Tako dakle, da i to se isto viđa, ali većina ovako stvari, web hosting, kompanije, domene i tako dalje i tako dalje, imaju najobičniji afilijet. Može bilo ko doći i bilo ko promovirati. Evo tu možemo vidjeti korake koje hostinger ima, to sam stavio screenshot. Znači četiri jednostavna koraka, Svaki affiliate program ima svoje uvjete poslovanja, nisu svi isti. Kad kažem uvjeti poslovanja, to vam može biti kad vas isplaćuju, koliki je minimalni onaj threshold, znači koliko minimalno morate skupiti u provizijama da vas isplate. To je često onako 100 dolara, 200 dolara, 500 dolara i tako, i tako dalje. Naprimjer, vi ako ste dobili 60 dolara proviziju, vi to ne možete cash outat, morate imati minimalno 100. Znači morate minimalno dvije takve prodati da možete isplatiti ali naravno ima afilijet programa koji nemaju takve uvjete i da zaradite 10 dolara možete ih bez problema isplatiti. Nakon što ste gotovi sa registracijom na nekom afilijet programu, dobit ćete poseban unikatan link koji, ćete, koji je samo vaš i koji ćete koristiti za promociju. Ljudi, vi ne možete raditi afilijet bez tog linka, znači samo se preko njega može pratiti situacija. Ja sam tu dao primjer jednog uh, hostinger afilijet linka, uh, tu sam stavio kao brki69, to mi je kao username. Svaki put kada neko kupi preko ovog linka, uh, registrirat će se prodaja da je došla preko mene, preko Brkja69 i ja ću dobiti proviziju za to. Vi kao afilijet možete sve pratiti na nekom dashboardu, znači vi se registrirate imate onako kao neki, neku posebnu stranicu i tamo možete sve pratiti, koliko je klikova bilo na vaš afilijet, koliko ljudi je kupilo, kolika je vaša zarada, koji paket su uzeli, sve možete pratiti. Tako da tu nije samo riječ o povjerenju da vi njih pitate koliko ste prodali i oni vam kažu, nego vi sve možete u svakoj sekundi u real time pratiti. Prije nego dođem do najbitnijih informacija koje morate znati ako želite raditi profitabilan i uspješan affiliate marketing, uh, moram proći neke ovako druge stvari uh, i moram još jednom ponoviti. Uh, vjerujte mi ljudi, ove video će vam se isplatiti kao što se i meni isplatilo ono što znam. I evo još jedan podsjetnik, uh, čisto da vidite zaradu. Uh, siguran sam da bi svako od vas htio dobivati ove cifre svakih 7 dana na Paypal ili šta god, tako da ostani to video. E sad, idemo se dotaknuti prvo jednog generalnog pitanja koje svaki afilijet pita, svaki početnik. Znači, ljudi, ovo je najbitnija stvar koju ne smijete raditi. Siguran sam da je svakom od vas palo na pamet, a brate, sad ću ja doći na afilijet, spamat ću po cijelom internetu i ljudi će kupovati. Ne, to tako ne radi. Možda je radilo prije 100 godina, ali sad sigurno ne radi. Ako krenete spamat linkove, blokirat će vas ono u jednoj sekundi. I evo tu sam stavio jedan citat koji bi neko pitao i šta će vam se dogoditi u toj situaciji, društvene mreže, bum, ban i nema vas više. Uh, siguran sam da je svaki afilije to iskusio barem jednom. i Ja sam iskusio na početku kad sam bio totalni početnik, tako da zaboravite spamanje po internetu, tako se ne radi afilijet. E sad ljudi, uh, morate znati da postoje tri kategorije kako možete raditi afilijet, uh, a to su white hat, grey hat i black hat. Uh, možda ste čuli već za ove izraze, uh, ovi izrazi se koriste i u nekim drugim stvarima, ne samo u affiliate marketingu uh, Sad ću vam lijepo objasniti šta je svaka od ovih kategorija Ali eto, morate znati da postoje te tri kategorije kako možete raditi affiliate Idemo prvo na primjer white Heta. Šta bi bio white hat? Znači white hat vam je dobar način kako raditi stvari Znači to je kad radite stvari po PSU ništa ne muljate, sve radite kako treba. I evo ja tu sam dao jedan primjer, ako odete na YouTube i napišete best camera for YouTube 2024, nađete neki video gdje neko reviewa kameru, moći ćete u opisu videa vidjeti Amazonove linkove. Znači ovo su Amazonove linkovi i kada vi kupite tu kameru, na primjer, on je u videu pričao o nekoj kameri, o nekoj Sony kameri i vi se zagrijete, vidite da je to super kamera, vi odete na Amazon tu dolje preko njih, Kupite tu kameru i oni dobiju od, ne znam, 5 do 20% otprilike na Amazonu za tu kupnju. Znači, ako kamera košta, šta znam, ako kamera košta 1000 eura i vi dobijete 10%, znači to je 100 eura provizija. E, I ovo je jedan od najčešćih načina kako ljudi rade White Hat Affiliate, a to je da rade recenzije na YouTubeu, blogovima i tako dalje. Evo, odmah imamo primjer bloga, primjer 2. Ako odete na Google i napišete Best Web Hosting 2024 moći ćete vidjeti puno stranica gdje uspoređuju web hostinge. Koji je najbolji, koji su prednosti mane kojeg i šta je fora. Naprimjer, ovi su tu rangirali, neki sajt je tu rangirao da je Bluehost najbolji. I sad si vi mislite, u pa Bluehost je sigurno najbolji ako su ga oni tako ocijenili. I vi odete na ovaj Wizit site, ovaj gumb desno, i otvorite njihov affiliate link od Bluehosta i kad kupite Bluehost, oni dobiju proviziju. E sad, idemo na Greyhead. Šta je Greyhead? Šta Gray hat vam je neka ono, da kažem, sredina. Znači, nit smrdi, nit miriši. Uh, niste ono totalna dobrica, ali niste ni neko ko radi svakakve pizdarije. Black su vam, pizdarije, doći ću do toga. Uh, evo, tu sam napisao. Uh, koristite dodatne kombinacije kako bi bolje i lakše odradili posao ne koristite ništa skroz zabranjeno, ali dodatno si pomažete, niste skroz legit, ali niste ni oni koji najviše muljaju. I tu sam, na primjer, stavio jedan primjer što bi ja nazvao grey hatom. Ne znam kako sad trenutno funkcionira YouTube algoritam, ali prije, kad ste imali svoj YouTube komentar, onaj sa najviše lajkova je bio rangiran gore na prvo mjesto. I što su afilijeti prije radili? Afilijeti bi komentirali nešto, kupili bi lajkove na takozvanim social media panelima, kupite lajkove na komentaru za jako malo para i taj komentar dobije, ne znam, 5000 lajkova koje ste kupili i rangirate se na prvo mjesto. I svi koji dođu na neki određeni video vide taj vaš komentar jer je prvi gore rangiran. A znate da svi živi čitaju komentare. Tako da, eto, to je jedan primjer uh, Greyheta. E sad, ljudi, idemo na Blackhead. Znači ljudi, Black Hat vam je, muljate na sve moguće načine kako bi navukli ljude na nešto, koristite sve moguće načine da zavarate algoritme na društvenim mrežama i pretraživačima, e, ako treba spamate i koristite botove, znači nemate granicu, jel? tu sam napisao, nemate granicu i spremni ste napraviti bilo što da uzmete proviziju od promoviranja proizvoda. Znači ljudi, muljat ćete na koje god načine znate. Tu sam stavio jedan primjer. Primjer, napravili ste web stranicu na kojoj poznata osoba govori za proizvod da je najbolji na svijetu i da funkcionira. Ovo je inače poznata javna ličnost tu u Hrvatskoj, Doris Pinčić, i ovi tu black heteri su uzeli njeno lice i sve i napravili YouTube ad koji vas šalje na neki kao članak, news article, i vi tamo možete vidjeti kao da ona priča o nekom proizvodu s kojim je skinula kilograma ali ne znam ja šta, ali sve je fake. To nije njen proizvod, ona nije lica tog brenda i oni su uzeli to bez njenog znanja. Znači oni muljaju na sve moguće načine da dobiju, kako da kažem, da prisvoje ljude. Muljaju. Vidjeli ste sigurno puno onih sajtova, Elon Musk preporučuje ovaj trading bot. Kao Elon Musk garantira za neki kripto trading bot ili Forex. I neko misli, ujebote Elon Musk, to sigurno radi. Ne, to je bullshit. Znači, uh, muljaju. To, je, to su neki black hat marketeri koji rade pizdarije i... Koriste sve živo samo da pridobiju ljude. I tu sam stavio još jedan primjer. Martina Tomčić, također javna ličnost u Hrvatskoj. Ovo su isto bili neki marketeri koji su mi iskočili na YouTube edu. Uh, I kao napravili su fake news article koji vuče na poznati news portal u Hrvatskoj, jutarnji HR I možete vidjeti da su iskopirali izgled sajta Jutarnjeg. Da kad ljudi otvore misle, u jebote je ovaj na Jutarnjem. Ljudi koji se ne razumiju i nisu informatički napredni... Uh, Neće ni primijetiti gore da je domena nekažnja. Oni će mislit, u jebote ovo jutarnji Martina garantira za nešto, idem ja to vidjet. Ali sve mu muljaža ono, čisti black hat. Sada kada znate na koje sve načine možete raditi affiliate marketing, vrijeme je da odgovorim na pitanje, što ja mislim o affiliate marketingu? Pa evo ljudi, šta ja mislim o affiliate marketingu, idemo po redu puno teže nego što većina ljudi misli. E, affiliate marketing vam nije neka kombinacija za brzu zaradu, znači nema šanse. E, doći ću kasnije do vještina koje su vam potrebne, ali affiliate stvarno kao, da kažem, biznis je puno, puno, puno teže nego što ljudi misle. Znači morate to znati. Koji god put odaberete od ova tri ispod, znači whitehead, greyhead ili blackhead, potrebno je dosta rada, truda i energije. E, ja sad neću glumit nekog ono, kako bi to rekao, internet policajca i reći vam, ma nemoj radit grey hat, nemoj raditi black hat. Ljudi, vi radite šta god hoćete. Znači, to je na vama. Ja samo vama predstavljam cijelokupnu situaciju. Ja sam radio white hat i radio sam nešto sitno grey hat. Black hat nisam nikad radio jer nisam za te stvari. Ali hoću reći, vi sami dobro razmislite kojim putem želite ići. Ako odlučite, naravno. Sljedeća stvar, svaka osoba može biti affiliate marketer, ali neće svaka osoba zaraditi, kao i u svakom biznisu. Svako se može registrirati na neki affiliate program, ali samo će valjda 1% ljudi zaraditi neke pare. Sljedeće je, biti affiliate zahtjeva jednako znanja ako ne veće kao da prodajete svoj vlastiti digitalni ili fizički proizvod, samo što je dio posla već odrađen. Sistemi su postavljeni i nemate veze s podrškom. Vi kad ste affiliate za nekog, on već ima postavljen biznis. Sve radi, vi, nemate, vi zapravo nemate nikakve veze s tim recimo da vi nekom web hostingu dovedete novog kupca i on kupi to i sve super. Vi ne morate kasnije biti podrška za to kupce i govoriti mu kako da koristi taj web hosting. To se brine ta firma, tako da to je jedna ono, prednost affiliate marketinga. Ali zahtjeva veliko znanje. Daleko je od pasivne zarade o kojoj svi pričaju, možda ćete imati pasivnu zaradu jedno vrijeme, ali prije ili kasnije će vam ta zarada umrijet, ja sam to iskusio na svojoj koži, jer konstantno ćete imati neke probleme. Konstantno će konstantno će biti nekakvi banovi, nešto će vam micat, nešto neće radit i ono ne znam, tri dana imate super zaradu, opustite se i četvrti dan vam nešto zajebu i padne vam zarada i morate opet nešto radit. Tako da uvijek ste na neki način uključeni. 99% javnih metoda koje vidite po internetu je shit, znači ono teško sranje i ne funkcioniraju kako su prikazane. Ljudi vjerujte mi, sve ove metode koje vidite po internetu, ja ostavio sam jednog youtubera i neke njegove metode, ljudi to ne funkcionira vjerujte mi, svaki dobar affiliate marketer ne traži po YouTube metode. Čak možda nađe nešto na YouTube, ali ono zbog čega stvarno zarađuje pare nije na YouTube. Doći ću do toga i kasnije. Evo tu sam još stavio neke primjere sa TikToka, neki videi koji mi iskaču. Kao najbolja metoda za 10k mjesečno, Pinterest afilijet, ovaj afilijet. Ljudi, to je sve bullshit vjerujte mi ljudi, bio sam dugo u tim vodama 99% tih metoda je shit, ne funkcioniraju znači nemojte uopće gubiti vrijeme potrebno je puno razmišljanja adaptiranja promjenama i improviziranja na primjer, rangirani ste na Google zarađujete odlično od afilijeta sve je super, jednog dana Google izbaci update vaš web ode sa trećeg mjesta na 13 i zarada vam padne za 90% znači to se meni dogodilo više puta u životu ne samo u afilijetu, nego i u drugim stvarima i vi morate... Jako brzo razmišljati, adaptirat se tim promjenama i gledati šta dalje. Šta kad se dogodi takvo sranje? Kad se dogodi takvo sranje, znači, vrijeme je ono, morate brzo reagirati. Ako ne, re ne reagirate, šta, zarada će vam past, sve će vam umrijeti, šta, ugasit ćete, to je to. Znači, ne. Konstantni problemi, banovi, slično, pogotovo s plaćenim oglašavanjem. Svi affiliate marketeri koji rade ono, grey hat i black hat, konstantno imaju neke probleme sa plaćenim oglašavanjem i uh, stalno neki banovi i pizdarije uh, tako da znam da affiliate marketer koji rade takve stvari pogotovo taj black hat na plaćenom, sa plaćenim oglašavanjem uh, znam neke od njih i pričao sam sa dosta njih oni svaki dan imaju neke probleme znači svaki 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 dan potrebno vam je veliko znanje marketinga u većini slučajeva uh, ako nemate nikakvo znanje marketinga šanse da ćete biti dobar affiliate marketer ne not gonna happen Potrebne su razne vještine, tehničke vještine i ekstremna snalažljivost. Ljudi, morate razvit sposobnost samostalnog rješavanja problema što je više moguće. Znači stvarno morate biti dobri u tome. Potrebno je puno vremena do rezultata. Šanse da ćete pogledati jedan video na YouTube za affiliate marketing i za dva dana zarađivati pare, ne. Znači, morate biti strpljivi i potrebno je vrijeme da dođete do rezultata. Znači, meni su godine trebali da dođem do nekih poštenih rezultata u afilijetu. Naravno, ja sam isto radio svakakve greške kao i svi. Možda sam prije mogao doći do nekih rezultata da sam imao video kao ovaj. Ali potrebno je puno vremena i potrebno je biti strpljiv i konzistentan i ne odustati. Ako imate moralne prepreke, nije ra pametno raditi afilijet za fizičke proizvode. Većina ofera je scam, na primjer Clickbank. Clickbank vam je jedna od najvećih platformi gdje možete biti afilijet za razno razne proizvode. Uh, većina proizvoda na Clickbanku je ono čista prevara. Uh, evo, dao sam tu primjer. Čisto da vidite kakva sranja možete promovirati na Clickbanku. Ono, očito je da je scam. I ako imate moralne prepreke, kao što većina ljudi ima, ne preporučujem vam da budete afilijet za fizičke. Mislim, normalno, nemojte biti afilijet ni za digitalne koji su scam, ali eto, dao sam moje fizičke kao primjer. I evo, tu još možemo vidjeti jedan primjer. Dok vi gledate ovaj primjer, ja ću si malo popiti soka. Evo ga. Samo da vidim ljudi, jel mi dalje rekorda sve. Dobro je, sve rekorda, ne snimam džabe. Idemo dalje, nenormalna je konkurencija na... Za, u affiliate marketingu je nenormalna konkurencija, zavisi koje metode radite, stalno ćete imati neke probleme, pogotovo ako ne radite ovaj white hat, ove affiliate, affiliate za ove proizvode, kamere i ostalo, ljudi će vam konstantno, konkurencija će vam skidat videe, reportat kanale, radit će vam pizdarije na dnevnom nivou zarada je nestabilna, spajkovi se događaju iz dana u dan. Kad kažem spajkovi, jedan dan imate 200 dolara, drugi dan imate 50 dolara, pa imate 300, pa 20, pa... Ljudi, spajkovi su baš nenormalni. Šanse da ćete 30 dana za redom imati stabilnu zaradu su skoro nikakve. Svaki afilijet ikad koji je to radio, ono, ima nestabilnu zaradu. Pa ako dobijete neki ban ili nešto na nekoj platformi pa vam zarada padne za 90%, pa morate iz početka raditi, pa ovo pa ono, sto problema. I nadam se da vas nije uplašio, da ovo što, što sam rekao da vas nije uplašilo jer samo sam realan ljudi. Bolje da vam to kažem sad nego da potrošite tjedne, mjesece, mjesece i godine vremena i shvatite da to nije toliko easy kako ste mislili da je. U većini slučajeva je bolji kao zarada sa strane nego glavna stvar. Ja smatram da affiliate, zavisi koliko ste dobri i šta znate, ali po meni je to bolje kao zarada sa strane. Znači radite jednu stvar i usput zarađujete kao affiliate. Evo, daću vam, da vam dolje neke primere, nemam još tu primere. Ja imam svoj kanal ovaj koji sad gledate, Brki, i ja radim puno drugih stvari u životu, ali sa strane još radim ovaj YouTube, snimam sadržaj i u nekim YouTube videima sam stavio afilijete za Shopify, TikTok kartice i tako dalje. I ja tu i tamo dobijem neku proviziju jer neko ode na te linkove i uzme to preko mene. Ja nisam fokusiran 100% na to, nego mi je to sa strane i tu i tamo zaradim neke pare. Znači, ajmo reći neki oblik pasivne zarade. I po meni je to puno bolje nego da ste ono full time affiliate. Full time možete biti baš da samo to radite, baš ako ste opasno dobri, imate opasno dobro znanje i stvarno znate šta radite. Ljudi, ako ste dobili vrijednost do sad, subscribeajte se na kanal, podijelite video prijatelju koji želi zaraditi na internetu, subscribe vam traje 3 sekunde, a meni puno znači, stvarno bi volio jednog dana doći do 100k pretplatnika, tako da, eto, i vaš jedan mi znači. E sad, kolike su šanse da uspijete kao affiliate marketer? Uh, idemo se prvo dotaknut uh, minimalnog. Znači, šanse su minimalne ako nemate tehničke vještine, ako nemate nikakvo znanje marketinga, ako planirate brzo zaraditi, a nemate para. Kad kažem nemate para, vi kad imate para možete neke stvari puno više ubrzati. I možete možda platiti neke eksperte da vam pokažu nešto što niko živ ne zna. Možete možda doći do nekih ljudi do kojih inače ne možete doći. Uglavnom, pare nekad znače jer ubrzavaju stvari. Ali ako nemate nikakve pare, nikakvo znanje, ništa, nikakve konekcije i planirate zaraditi u dva dana, ne, not gonna happen. Ako nemate sposobnost samostalnog razmišljanja i improviziranja, jako bitno za afilijet. Ako ste osoba koja za svaku prepreku ispituje, a šta da sad radim? Ljudi, kad zapnete, radite afilijet ili bilo koji biznis, kad zapnete, Znači, radite sve na ovom svijetu da riješite taj problem. Kopate po internetu tri dana i tri noći, raspitujete se, uh, radite sve što je u vašoj moći da to riješite. Ako ćete za svaku sitnicu i prepreku, a brate šta da sad radim, a brki, ne znam ovo, šta ću sad? Nije problem ako si tri dana istraživo i stvarno nisi našao i pitaš me. Ali ako si, čim si naletio na problem, odmah me pitaš, znam da nikad nećeš biti uspješan. Ni marketer, ni ćeš imat biznis, ni ćeš išta raditi. Moraš razviti tu sposobnost samostalnog rješavanja problema što je više moguće. Ako slijepo pratite metode s YouTube-a i nikad se ne zapitate imaju li uopće smisla. Ljudi, ako neko ima metodu koja radi 100.000 dolara dnevno, jel vi stvarno mislite da bi on tu unikatnu metodu koju niko nema dijelio s vama na YouTube-u? Ne. Nema šanse. Samo razmislite malo, uključite mozak. Svi affiliate marketeri koji imaju ono nešto, do čega ću doći kasnije, ne dijele to s nikim. Ili ako dijele, dijele to sa nekim zatvorenim krugom ljudi od kojih svi zarađuju jako puno para. I svi imaju koristi. Ali neće podijeliti sa milion ljudi na youtube -u. Nikad. Ako ne planirate potrošiti puno vremena, energije i truda, nemojte ni počinjati affiliate marketing. Stvarno je potrebno jako puno. Ja sam prve ozbiljne pare zaradio nakon šest godina. To ne znači da će i vama treba toliko, ali poanta je da je potrebno jako puno truda. I ako mislite da ćete stvari odraditi po nekoj formuli kao neka formula copy paste affiliate marketing system, uh, sad ću ja to napraviti i pare će kapat, ne. Znači, uh, affiliate ne funkcionira tako. Šanse su vam maksimalne ako ste snalažljivi, imate tehničke vještine, ako imate veliko znanje marketinga, copywritinga, psihologije, ako ste strpljivi i svjesni da zarada nije preko noći, ako konstantno razmišljate i sposobni ste analizirati druge i improvizirati modeliranje i funnel hacking. Šta bi to značilo? Vi nađete nekog za kog vidite da već mjesecima vrti reklame na Facebooku za neki offer, za neki affiliate marketing offer. I vidite gledat šta on radi, analizirate mu sajt, probate možda uzeti taj proizvod, vidite šta će se kasnije dogoditi, analizirate šta ta osoba radi. Pogledate mu video koji ima na sajtu, kakav je video, struktura videa, sve, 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 sve. analizirate šta rade najbolji igrači. To vam je jako, jako bitno za affiliate marketing. Čak i za biznis općenito. Neka ćete sa analiziranjem drugih koji znaju šta rade, naučiti više nego u bilo kakvom kursu, YouTube, video ili ne znam gdje. Tako da, ljudi, analizirajte uh, pametne i sposobne igrače. Ako imate uz sve ovo iznad što sam naveo tu gore, imate još i veći budžet pa možete brže pogurati stvari. Znači, ako sve ovo, još imate i budžet ekstra, top, znači šanse su ogromne da ćete uspjeti kao affiliate marketer. I ovo je jako bitno ako pronađete svoje alfa, doći ću do ovo kasnije. Ovo alfa je jedna od možda najbitnijih stvari u cijelom ovom svijetu afilijet marketinga. Koje vještine su poželjne i u većini slučajeva potrebne? O, ovo se zapravo nadovezuje na ovo tu što sam pokazivao. Tehničke vještine, ako niste netko tko se inače snalazi na internetu, nema šanse da uspijete u ovom. Ako ste osoba koja jedva zna opaliti laptop, otići na Google i pronaći nešto najjednostavnije, ja jednostavno smatram da ono, nema šanse da budete uspješan affiliate marketer. Tako da, mislim, sretno, ali iz iskustva mogu reći da ljudi koji nisu baš tehnički najsnalažljiviji, da nikad ne zarade para od affiliate marketinga. Imate veliku sposobnost rješavanja problema, to sam spomenuo već više puta, vještine digitalnog marketinga, copywriting, kreativnost, kreiranje web stranice, kreiranje web video sadržaja, i sposobnost da se kontinuirano upgradeate i adaptirate promjenama. Ovo su po meni možda onako najbitnije stvari za uspjeh u affiliate marketingu. E, ja sam od malena, imam ogromne tehničke vještine na kompjuteru, znači ja sam, da kažem, bio naprednije dijete što se tiče kompjutera, interneta, informatike, IT, IT stvari. E, veliki sam problem solver, kakav god problem i date, ja ću ga riješiti, garantirano. Vještina digitalnog marketinga sam gradio godinama, kreativan sam nenormalno. znam pisati tekstove koji prodaju, ono, mix talenta, iskustva i rada i ove stvari su me zanimale od malena. Kreirao sam web stranice prije 100 godina, kreirao sam video sadržaj još ono u osnovnoj školi i kontinuirano se upgradam. I adaptiram se bilo kakvim promjenama Dođe ban, bum, ja se adaptiram odmah e, Neki problem, bum, riješim ga, napravim nešto drugo I to je razlog zašto sam zapravo zaradio par od afilijeta Ja se nadam da ste i vi takvi e, Moguće je outsourcat stvari e, Koje ne znate, ali morate ih razumjeti. Vi možete outsourcat kreiranje web stranice Ali ako vi znate kako ta web stranica mora izgledat Ako vi ne znate kako web stranica mora izgledat I outsourcate Neko će vam dati najveće sranje od weba Koje na ništa ne liči i šta, vi ćete reći, pa brate, to je dobro. I onda ćete kasnije imati probleme. Vi morate znati kako dobra stvar izgleda. Ja znam kako izgleda dobar kopij, kad mi copywriter napiše. Ja mogu reći, bravo, ovo je dobar kopij. Ali ako ja ne razumijem copywriting i ne znam, ne znam ništa o tome i neko mi da neki tekst, ja ću reći, ma, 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 bravo, brate, to je to. A ono, lik napisao sa chat GPTM za 10 sekundi i nije ni provjerio. Tako da, ljudi, morate razumjeti stvari. Isplatili se raditi affiliate marketing u ovoj godini? Da, ako ispunjavate sve ove stvari koje sam spomenuo iznad, definitivno. A, preporučujem li ja afilijet više od prodavanja vlastitih fizičkih i digitalnih proizvoda? Ne. Po meni je najbolje kad imate svoj vlastiti proizvod. A, znam da to nekad nije moguće, ali a, to je po meni puno iznad afilijet marketinga. Ovo sam spomenuo gore. Po meni je super kad se fokusirate ne, na nešto, a afilijet vam je kao više prihod sa strane. A, tako da, eto. Ja sam... Prije 100 godina kad sam aktivno radio afilijet To mi je zapravo bila glavna stvar Ali danas kad bi radio, radio bi ga sa strane Kao što ga za, zapravo sad i radim sa YouTube kanalom Jedino kad preporučujem afilijet skoro pa full time Je ako recenzirate proizvode I teško zarađujete od ostalih stvari Primjer Amazon, afilijet YouTube Puno ovih uh, kanala koji recenziraju proizvode Oni nemaju nikakve načine Da zarađuju sa svojim kanalom Osim onog AdSense odnosno od reklama I onda moraju raditi affiliate. Jer ako ne rade affiliate, džabe recenziraju te proizvode, nemaju ništa od toga. A nemaju sigurno nekih drugih proizvoda. Tako da po meni se tada isplati radi ono, full time affiliate. Evo tu možemo vidjeti ovog jednog youtubera koji je gaming miševe recenzirao i tu možete vidjeti sve te gaming miševe i ovo su vam inače ama Amazonove linkovi. E sad ljudi dolazimo do uh, Alfe koji smo spomenuli gore. Sad si vi sigurno mislite, Brki, šta je Alfa, o čem ti pričaš, uh, Siguran sam da ne znate šta je točno alfa i da će vas iznenaditi odgovor Sad slušajte Ovo je inače izraz u tom, da kažem, u tom svijetu tih affiliate marketera i marketera I ljudi koji rade te kombinacije po internetu Alfa je izraz za ono nešto što imate, a drugi nemaju i vi radite pare s tim Alfa je nešto kao tajna fora Neki od najjačih affiliate marketera imaju svoju alfu koju nitko nema Sad ću vam otvoriti jedan link E ovako, sad ću vam proći samo ovaj tweet koji je na engleskom, samo ukratko. Znači, ovaj tu affiliate marketer je jedan od najboljih na Twitteru i stvarno nenormalno puno para zarađuje i u 20-ima jako je mlad i jako zanimljive stvari dijeli na Twitteru. Uglavnom da vam ne duljim sad, evo, tu je, on je tu napisao, da vam, uh, na primjer, pokrenete uh, white hat kampanju na Facebook Ako mislite da ćete samo ući u svijet affiliate markete, marketinga Pokrenuti white hat kampanju na Facebooku i postati bogati, ne Znači, to vam može biti dobra startna točka Ali uh, nekad će vam trebati puno mjeseci Ako ne i godina ili dvije da nađete svoju alfu Znači, alfa je to nešto što imate I što vam omogućuje da zarađujete pare s affiliate marketingom Ako radite ovaj grey hat i black hat White hat je jednostavan, trebate raditi na youtube recenzije, biti kvalitetni i nadati se da će video eksplodirati, da ćete zarađivati. Ali ako radite ovaj grey hat i black hat, trebate naći to nešto. Doći ću kasnije i do svoje alfe koju sam imao prije, koja više ne radi. I evo to je napisao kako možete doći do svoje alfe. Probajte Naći taj tajni razlog zašto je neki afilijet uspješan uh, Nikad nije ono na površini Često ćete vidjeti nešto na površini I misliti A brate to je njegova alfa Zbog toga on radi pare A fore u tome da on ima nešto u poslednji Što vi ne znate šta je I to je razlog zašto on zapravo radi to uspješno Ako sam se dobro izrazio I evo to je napisao Morate testirat, failat i ponavljat Ja kad sam radio afilijet prije 100 godina ja sam konstantno nešto testirao, nije radilo, ponavljao sam, tweakao sam, ono, mijenjao sam stvari. I tako sam nakon x, x vremena došao do toga što radi. Imao sam i malo sreće, saznao sam neke informacije i na kraju sam zaradio pare. Ali, ljudi, zbog alfe sam zaradio pare. Znači, ja nisam radio recenzije e, gaming miševa na youtube -u. Ja sam radio druge stvari koje su onako anonimne, da kažem. I pazite ovo sad, ljudi. A ne, kao neki, neki će imat sreće pa će dobit alfa tips od super afilijeta Super afilijet koliko znam je izraz za ljude koji rade bar 8 figures godišnje Znači 10 milijuna dolara i više godišnje od afilijet marketinga To su oni najbolji afilijet marketeri primjer ako vam je super afilijet neki poznanik, prijatelj, ne znam ja šta I imate tu sreću da vam je on nešto otkrio Ono, to je k'o da dobijete na euro jackpotu Ali većinom ne Znači većinom ćete sami morat doći do alfe u većini kurseva alfa će već uh, expirat, odnosno više neće radit uh, dok dođe do vas. Znači dok dođe do vas ta neka informacija više vjerojatno ne radi. Uh, zato sam vam rekao ono sa YouTube videima. Ono što neko dijeli u YouTube video to ne radi. Možda i radi, ali to je čisto sranje da tako kažem. Uh, da neko ima baš neki onu metodicu, alfu, nešto što niko nema i što printa pare, vjerujte mi, neće to dijeliti s vama. I evo tu imate još neke uh, stvari koje on tu nave u tweetu. Znači, na primjer, kad nađete kako nešto zaobić ili, ono, uh, da kažem, hakirat matrix, kad nađete kako nešto zaobići, na primjer, svi ljudi nešto uh, stavljaju na YouTube i skidaju im videe. I vi nađete foru kako da stavite video i da vam ga ne maknu. I vi zbog toga zarađujete od affiliate marketinga. Znači, to je vaša alfa. Vi ste napravili neku, neki trik, neku foricu, nešto, stavili u naslov videa, opis videa, tag, šta god ali to je primjer, na primjer, jedne alfe. Šta bi još bila alfa? Na primjer, nađete taj neki secret offer koji konverta jako dobro i ono, skalirate ga nenormalno. Na primjer, svi rade neki određeni fizički proizvod u Americi. I vi vama padne na pamet da uzmete taj fizički proizvod i radite ga u nekoj zemlji svijeta u kojoj niko ne radi i samo i tamo promovirate. I nemate konkurenciju. I ubijate s parama. Znači ono, niko vam ne smeta, ubijate s parama. I sad ako vi to otkrijete svima na YouTubeu da vi radite taj proizvod u toj državi, svi će to krenuti raditi gotovo, zarada vam je gotova. To je, na primjer, primjer neke alfe. Ili, evo, na primjer, find that traffic source with low competition. Na primjer, vi otkrijete da preko neke platforme možete dobiti jako puno trafika, odnosno posjetitelja, i ljudi vam kupuju vaš taj affiliate offer. I vi zarađujete pare. To bi isto bio primjer jedne alfe. Sad znate šta je alfa I a, nadam se da vam je ovo otkrilo nešto novo a, Evo tu sam Kopirao ono sa Twita. Znači kad nešto bude u kursu i to dođe do vas To je već gotovo, expired Znači ne radi, nemojte se ni truditi. Primjer, moj alfa za YouTube u 2017. godini a, Ovo sam pričao na podcastu U kojem sam bio možda sam i na live na Instagramu pričao, inače Instagram et Petar Brkanac, zapratite me. I da ljudi, ja ne znam jel me vidite dobro, malo svjetlo vani pada, pa eto, nadam se da se još vidim. Ako se ne vidim, još, ako se ne vidim više kako treba jebi ga, tako da eto, evo da vam kažem svoju alfu za YouTube koji sam imao. Znači radio sam affiliate marketing i fore u tome da vi nekad prije 100 godina ste imali takozvane YouTube networks. YouTube networks su vam, to su vam kao, Mreže preko kojih vi možete zarađivati na youtube Prije nije bilo ko sad imate ovaj samo AdSense, vi se aplicirate i zarađujete preko YouTube'a. Prije ste imali samo jako mali broj tih networka koji su imali direktnu suradnju sa YouTube'om. Na primjer, postoje poznati gaming network Mašinima. Mašinima je bio za gamere. I vi ako ste gaming channel sa 100.000 subscribera, vi se aplicirate u Mašinimu, YouTube isplaćuje Mašinimu i oni vas isplaćuju. I vi ste mogli zarađivati preko tog networka kasnije se to sve promijenilo i to više nije tako sa Team Networks. I fore je right da je svaki taj network imao neki ono minimalni uvjet, ono 100.000 subscribera, 50.000, milion viewsa, tako neke stvari. I ja nisam mogao nigdje aplicirati jer ono, mislim, kako bi se aplicirao na neki network kad imam kanal sa 20 subscribera. I ja sam čuo od jednog lika iz Srbije da postoji taj neki network koji uh, akcepta, odnosno prihvaća sve ljude. Nebitno uh, da li imate kanal sa 10 subscribera, 50 ili 100 hiljada. A fora sa time bila da kanali koji su bili pod nekim networkom tada su imali prioritet na tražilici i bolje su se rangirali vide. Znači ja sam se nekad znao rangirat na prvo, drugom mjestu za neki jako kompetitiv keyword, za neki jako kompetitivni izraz koji svi živi ima, imaju u naslovu svog videa. Samo zato jer sam bio pod networkom i to je bio taj alfa. Ja sam došao na ideju da radim affiliate marketing preko youtube i da uh, štancam jako puno videa pod networkom, da se oni rangiraju visoko i naravno ljudi će, ljudi će tražiti te -e, i Ja ću biti među prvima i kliknut će tamo i jako veliki dio njih je konvertal, odnosno zaradio sam neke pare. Ljudi, sorry, ako nekad koristim engleske izraze, uh, nekad ne znam reći nešto na našem jeziku, pa mi je jednostavnije na engleskom. Tako da nadam se da svačate. I evo, tu možete vidjeti, drugi ljudi su stavljali vide, drugi afiliati i ne znam, imaju kanale sa 50 subscribera, imaju kanale sa 50 subscribera i njihovo video se ono rangira na treću stranicu YouTube rezultata. Niko ih ne vidi, niko ih ne čuje. A ja sam našao tu alfu, da kažem, sa YouTube networkom i zbog toga su mi se vide jako visoko rangirali i samo sam štanco jako puno videa za jako puno ofera i zarađivo jako puno para. Razumijete. I evo tu možete vidjeti skicu. Brki alfa, uploadanje videa, top rezultati, brutalna zarada. Baš tako je bilo. Šta se dogodilo nakon x mjeseci ili godinu, ne znam već koliko je prošlo, Neko je podijelio tu metodu, taj alfa, na nekom forumu. I šta mislite šta se dogodilo? Za mjesec dana, dva mjeseca gotovo. Znači, taj network više nije nikog prihvaćao. Rezultati su bili sranje, zarada je pala, sve je otišlo u k. <laughs> Tako da, iskreno, najiskrenije. I to je to. Znači, ja više nisam imao neku novu alfu i uh, bio sam u problemima. Sad zamislite da to nije neko podijelio na tom forumu. Ja bi možda još to godinu, dvije dana uzimao pare od toga. I zato je bitno, kad pronađete alfu, nemojte ju dijeliti tek tako nekome. Znači nemojte. Ako ćete dijeliti alfu uh, ljudima, samo je pitanje dana kad alfa više neće raditi. I gotovo, zarada vam pada u vodu. Koliko vremena mi je trebalo da pronađem alfu, uh, trebalo mi je jako puno godina. Uh, povezivanja s ljudima, istraživanja, isprobavanja i igrom slučaja sam to saznao tog lika uh, za taj network, uh, našao tu metodu preko njega, uh, počeo to raditi i. Bilo je nenormalno dobro Ali trebalo mi jako puno vremena Znači nisam došao uh, prvi dan šta je affiliate marketing I našao Alfu prvi dan Ne, to se neće nikad dogoditi, nikome vjerojatno Možda oče ako znate nekog super affiliate Ali nekog ko radi pare I tu sam napisao Istraživanje po internetu, istraživanje po forumima Networking s ljudima, ispitivanje, spajanje, točaka, razmišljanje To su vam koraci koji su bitni Da dođete do Alfe Ali šanse da ćete odmah dođeti do toga n -n. Ništa od toga Evo, tu sam stavio ovaj YouTube ad koji sam vam pokazao malo prije. Taj YouTube mi je iskočio, taj YouTube ad mi je iskočio. Šta je tu alfa potencijalno? Vi kao neki normalni, uh, to jest recimo da je tu u pitanju neki normalan affiliate marketi, marketer, neki početnik, osoba koja ne zna šta radi. I on je otišao na YouTube ad i napravio ovo tu. I šta je on dobio? Dobio od youtube od YouTube ovog, uh, od ove platforme gdje se YouTube reklame puštaju, dobio je notifikaciju da mu nisu odobrene reklame. Znači, on je isto, on je vidio ovo da radi, da je neko stavio Doris, on je to isto napravio i njemu ne radi. I sad, on se pita, pa brate, kako je onda ovaj tu marketer uspio izbaciti Doris i ovaj fake članak, a meni ne daju da ga izbacim? Šta je fora, ljudi? Možda taj affiliate market, marketer, taj black hat marketer koji radi ovo tu, zna nešto što ovaj tu ne zna. I vjerojatno je tako. Možda on ima neki alfa da mu se ovaj ad odobri na YouTube-u, on zna nešto što ovaj ne zna i njemu se odobravaju te reklame na youtube I siguran sam da ima. Snimit ću još jedan detaljan video malo napredniji za affiliate marketing uh, uskoro, da vas sad ne dalim sa tim izrazima, ali postoji baš nešto što se koristi za ovakve stvari. I tu možemo vidjeti, affiliate marketer je iskoristio svoju alfu, znači metodu, foricu, zovite to kako hoćete, pokrenuo YouTube ads YouTube ads su mu se aprovali, znači odobrili su se i počeo je štancat pare. Jer zna nešto što ovaj drugi ne zna. E sad, idemo na najbolje primjere affiliate marketinga. Po meni, uh, znači najbolji white hat primjeri, samo ću se dotaknuti white hata, neću iću grey hat i black hat. Google recenzije i blogovi, to je ono što sam pokazao, na primjer best web hosting, best uh, productivity software, uh, best video editing software i takve stvari. Znači vi recenzirate softvere u nekoj niši ili platforme ili šta god i vučete ljude na svoj afilijet. YouTube recenzije, znači ove tech recenzije, uh, tu možemo vidjeti ovog uh, ovaj tu YouTube channel koji recenzira gaming miševe, monitore i ostalo. Onda još jedan odličan primjer su besplatni kursevi. Ovo su osobe koje imaju besplatne kursave i vuku na affiliate. Ovdje je Tomas Gonet, on je jedan od najvećih afilijeta za jednu platformu. On je išao metodom da je dao jako puno vrijednosti na YouTube besplatno i onda je izbacio još brutalni kurs i rekao je ljudima da će dobiti njegov kurs besplatno ako uzmu tu platformu preko njega znači preko njegovog afilijeta. I on zapravo zarađuje preko afilijeta što ste vi na toj platformi preko njega i on vam za daje kurs. To je kao da vam ja dajem afilijet marketing kurs, a samo tražim od vas da odete na neku platformu i registrirate se. Ovdje imamo uh, Jordan Bone, uh, on je prije par mjeseci, prije sedam mjeseci izbacio ovaj uh, dropshipping kurs uh, koji traje 18 sati uh, i kurs ima preko 3 milijona pregleda. I tu možete vidjeti s desne strane, evo tu ću povećati, sve afilijete linkove koje ima ispod, ima ih još više, ali nisam sve stavio u screenshot, i fora je ta da on, on je odlučio ne prodavat kurs, nego dat sve besplatno i zarađivat od afilijeta. Znači to vam je odlična metoda. To ću ja uskoro napraviti na YouTubeu, izbacit ću jedan kurs i sve će biti free, ali imat ću dolje afilijet. Tako da ono, testirat ću to pa ću vam javiti kako to ide i tu možete vidjeti, cilj mu je free value i zarada od afilijet linkova u opisu videa. Jordan je bio na jednom podcastu i rekao je da trenutno radi oko 200.000 dolara mjesečno od afilijeta, samo od uh, svog YouTube channela i veći dio zarade mu pretpostavljam donosi ovaj video jer ima preko 3 milijona pregleda. Tu možete vidjeti Sebastian Đorđu, također jedan poznati youtuber u biznis niši. Isto je radio videe gdje radi dropshipping story ili tako nešto. Dokumentira cijeli proces i fora je ta da vam u opisu svog videa daje besplatan dropshipping kurs. I fora je ta da, evo tu možete vidjeti taj dropshipping kurs, how to dropship se zove. Fora je da taj kurs ima dvije verzije, znači basic, obična verzija i advanced, napredna. A Advanced otključavate tako što se registrirate na njegov Shopify Affiliate. I fora je ta da ako vi odete na njegov Shopify afilijet i ostanete preko 30 dana na njegovom afilijetu i produžite ovaj free trial, znači ovo besplatno, Sebastian dobije 150 dolara proviziju. Tako da, lijepe pare. A garantiram da je naplaćivo ovaj kurs da se taj kurs uopće ne bi prodavao. Tako da, trend je ove godine i prošle godine isto bio taj trend, sve više ljudi radi besplatne kurseve i samo šalje na afilijet. Ovo je Max Person. On je jedan od najpoznatijih gurua za School, ovu novu platformu za koju ste vjerojatno čuli. Isto, daje sve živo besplatno na YouTube-u. ima on čak i plaćeni kurs, ali dosta toga radi free na YouTube-u i šalje ljude na School affiliate, koji je 40%, a School je 100 dolara mjesečno. I dok god je neko afilijet preko vas na Schoolu, vi to jest ako neko uzme skup preko vas, dok god je on aktivan, vi dobivate 40% mjesečno. Znači, ako je neko 12 mjeseci preko vašeg linka na skulu, vi dobijete 12 puta 40. To je 480, ako se ne varam. Znači, ono, nije samo jednom provizija, nego kontinuirano dok god je neko aktivan. I ovdje možete vidjeti native ads. Ovo isto je isto jedan od uh, dobrih načina da promovirate svoj affiliate offer. Uh, to su vam oni oglasi sa strane na news portalima, tipa 24 sata, jutarnji, Blitz, Klik, ne znam više koji su poznati portali u Hrvatskoj, Srbiji na Balkanu, ali također jedan super način da promovirate. Kako bi ja danas uspješno i profitabilno radio affiliate marketing? Radio bi White Hat, znači samo White Hat, to je po meni najbolji long term način za zaradu od affiliate marketinga. Sjetite se onog videa za gaming mišave, taj video, će se, gleda, taj video se gleda par godina i donosi affiliate provizije, odnosno komišene i šanse da će YouTube skinuti ovaj video su nikakve, jer je sve legit na video, nema nikakvih muljaža, pravi je trafik na video 800.000 ljudi i jednostavno sve kako treba. Tako da ja bi definitivno radio Whitehead da danas radim. Prvo bi, to jest Šta bi ja svima vam preporučio koji hoćete biti affiliate marketeri? Snimao bi na youtube i TikTok-u određenoj niši koja ima potencijala da se unovči kroz affiliate. Nemojte raditi entertainment, ono tipa baka, prase i zajebancije. I nemojte raditi one motivacijske videe. David Goggins, you can do it i takve pizdarije. Radite nešto što, što se može unovčiti kroz affiliate. Naprimjer, ako radite u ovim nišama, recenzije, teh, fitness, zarada na internetu, hrana i ostalo, to su stvari koje imaju milijun načina da koristite affiliate marketing da zaradite. Ako, na primjer, ste u teh recenzijama, vi možete recenzirati sve moguće proizvode kojih, hvala Bogu, ima i previše i možete biti afilijeti za njih. A recimo radite entertainment, glupirate se pred kamerom, radite pizdarije prenkove. Za šta ćete vi biti affiliate? Znači, smanjujete si, smanjujete si šanse da budete, kako da kažem, smanjujete si potencijal za zaradu sa affiliate marketingom, ako to ima smisla. I evo, evo vam jedan primjer afilijeta na mom YouTube kanalu. Napravio sam detaljan video kako ciljati Ameriku na TikToku iz bilo koje države. Napravio sam suradnju sa kompanijom Tick Cards koja je e, sa Balkana. Šalju u cijelu Europu. I fora je tada sam pokazao kako koristiti američku sim karticu da se vaši videi prikazuju u Americi. I tu sam dolje stavio svoj afilijet link za TikTok sim karticu. E, I iskreno zaradio sam neke par od tog afilijeta. I konstantno na dnevnoj bazi dobijem jednu, dvije... Uh, jedan, dva maila gdje piše da je neko uzeo sim karticu preko mene i da sam dobio neku određenu proviziju. Besplatni kursevi na YouTubeu kao što sam spomenuo gore sa uh, ovim svim ljudima, ovo tu. To je po meni super način da radite afilije danas uh, i možete isto godinama raditi uh, to jest godinama možete dobivati provizije. Uh, Shopify je jako poznata platforma za koju ljudi rade kurseve, ConvertKit jako poznati uh, software za email marketing i School platforma za community. Ja ću uskoro napraviti i Shopify kurs na YouTube-u, i ConvertKit kurs, i School kurs. School još malo istražujem, nisam se još potpuno njemu posvetio, ali jedan od mojih komunitija uskoro će biti tamo baš, tako da sigurno ću jednom napraviti detaljan kurs kako koristiti School. I evo još jedan super način da zaradite od affiliate marketinga. Ako ste u nekoj određenoj niši, radite kolaboracije sa ljudima koji su ne moraju biti točno u toj niši, ali nešto možda vezano za to. Ovo je platforma Nauči dizajn, ja inače poznajem vlasnika Nikolu, oni imaju najjače edukacije za dizajn, za dizajn, logo dizajn, web dizajn i takve stvari na svojoj platformi. I šta ja mogu napraviti? Ja mogu napraviti video gdje pričam sa Nikolom kako je on podigo platformu Nauči dizajn, šta misli o samo edukaciji na internetu i tako dalje i tako dalje. I onda mogu reći ljudima, ljudi ako vas zanimaju kursevi sa Nauči dizajn, odite na link ispod i ljudi odu na link ispod. Naprimjer, ja to izbacim na svom kanalu i neko uzme kurs na Nauči dizajn i ja dobijem neku određenu proviziju. I ljudi, još dvije stvari za kraj. Prva je zapratite me na Instagramu, ako niste, obavezno me zapratite na Instagramu. Druga stvar, kao što sam spomenuo u prošlom videu, ako želite surađivati sa mnom jedan na jedan, dobivati svakodnevnu podršku od mene, smjernice, upute i sve ostalo, nebitno kojim poslom se bavite, nebitno kakav online biznis započinjete ili ste već započeli, ispunite formu ispod videa, zakažite poziv sa mnom i ako sve odgovara i ako ste dobar fit, napravit ćemo suradnju i to je to ljudi. Hvala vam na pažnji i uživajte. Ćao!